Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću pokušati odgovoriti na pitanje zašto je savjest ipak bolja i to u biti ću pročitati možda ključne dijelove fantastične knjige Sociopati susjedstva. Postoji, znači, na kanalu, postoji link na audio knjigu, znači ovako izgleda hrvatsko izdanje. Pročitat ću, znači, neke dijelove i nadam se da ću vas zainteresirati, znači, i za samo djelo. Cijelo moje, većina mog proučavanja, znači, zla, serija o zlu je temeljena, znači, na ovom izvoru. Tako da idemo slobodnim stilom uz pomoć mojih prijatelja, jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i što me pratite. Hvala vam što me podržavate. Znači, donacije, super zahvale. Odslušajte reklame do kraja, svakako me zapratite. Znači, kanal možete me pratiti na Patreon platformi, a također možete raditi sa mnom. Znači, imamo webinare, edukacijske programe. Znači, pročitajte u opisu ovog videa. Znači, idemo mi, znači, slobodnim stilom. Prvi ulomak ću pročitati. Je li bolje, je li benefit ne imati savjest? I onda kaže ovako. Znači, vezano za život bez savjesti. Kaže, sa stajališta psihologa, čak i oni na prestižnim položajima, čak i oni sa slavnim imenima, propali su životi. Za većinu nas sreća dolazi kroz sposobnost da volimo, da vodimo život u skladu s višim vrijednostima većinu vremena i da unutar sebe samih osjećamo dovoljno zadovoljstva. Sociopati ne mogu voljeti, po definiciji nemaju viših vrijednosti, a gotovo nikad se ne osjećaju ugodno u vlastitoj koži. Nemaju ljubavi, nemaju morala i kronično im je dosadno, čak i onima koji postanu bogati i moćni. A u vlastitoj im je koži neugodno. Ovo će malo se sad osvrnuti kako se često pitamo kako im se osvetiti i kako ja volim reći da je njima u biti život već velika kazna. Kaže, a u vlastitoj im je koži neugodno iz više razloga od same dosade. Apsolutna samoživost sociopatije stvara individualnu svijest koja primjećuje svaku malu bolj koji trzaju tijelu, svako sijevanje u glavi i prsima i uši koje se s oštrom osobnom brigom okreću u smjeru svake radijske i televizijske reportaže o svemu od stjenica do ricina. Kako je njena briga i pažnja okrenuta isključivo prema samome sebi, osoba bez savjesti ponekad živi u noćnoj mori hipohondarskih reakcija pored kojih bi i najgori tjeskobni neurotičar izgledao razumno. Porezotina od papira golem je događaj, a herpes je početak kraja. Znači, zamislite, zapravo to tu opisuje taj nemir koji je zapravo značajka ovog poremećaja, značajka života bez savjesti. Tako da, kroz tu prizmu stvarno možemo zaključiti da život ovih ljudi uistinu zapravo biva imitacija života i nije im lako u vlastitoj koži. Pritom ja, to im naravno ne daje imunitet na sva zlodjela, međutim, to je više možda neki vid odgovora kada se pitamo je li to pravda. Velim, puno, puno pitanja mi nismo sposobni razumjeti u potpunosti. Međutim, ta fantastična sila koja je život i te kako se umije pobrinuti, jel, i postaviti stvari upravo onako kako treba. Jel, zato ja volim reći sve je kako treba. Jel. Idemo sad dalje. Kaže, ekstremna savjest. Ipak, najuvjerljiviji razlog zašto bismo trebali željeti savjest
umjesto da se želimo od nje osloboditi, nije popis pogubnih nedostataka koji dolaze sa sociopatijom. Ne, najbolji dio imanja osjećaja za moral dubok je i prelijep dar koji nam dolazi usađen samo i isključivo u srži savjesti. Sposobnost da volimo dolazi umotana u savjest kao što nam je duh umotan u tijelo. Savjest je utjelovljenje ljubavi, usađene u samu našu biologiju. Živi u dijelu mozga koji reagira emocijama i u njihovu korist kada ljudi koje volimo trebaju našu pažnju, našu pomoć ili čak našu žrtvu. Već smo vidjeli da kada nečiji um nije sposoban voljeti, ne može imati ni istinske savjesti, jer je savjest aktivan osjećaj odgovornosti temeljen na našoj emocionalnoj privrženosti drugima. Sada okrećemo tu psihološku jednadžbu. Druga je istina da, ako osoba nema savjesti, nikada ne može istinski voljeti. Kada se od ljubavi oduzme zapovjedni osjećaj odgovornosti, sve što ostaje je tanka, sporedna stvar, želja za posjedovanje, što uopće nije ljubav. Znači, to je čak i odgovor na ono pitanje jel mogu li voljeti, jel ljudi iz klaster bija i što to je. Znači, bez savjesti ostaje želja za posjedovanje. Kaže dalje, znači ljudi koji žive u savjesti, njih opisuje znači jedinstvo i kaže, znači to je u kontekstu ekstremne savjesti i kaže ovako. Jedinstvo znači da za takve ljude savjest nije samo zvijezda vodilja, to je ono što jesu. Kao pokušaj da opiše svoj osjećaj osobnog identiteta, jedan od uzora Cable Brand u intervjuu je objasnio. Citiram, ono što jesam jest ono što mogu raditi i kako se stalno osjećam, svakog dana, svakog trenutka. Teško mi je razdvojiti ono što jesam od onoga što želim raditi i onoga što radim. Kraj citata. Znači, to je u biti ona istinska autentičnost, znači to je osoba koja opisuje da ne može odvojiti, znači sve svoje postupke, sve svoje poteze, znači sve ono što on jeste, on jednostavno to jeste, znači ne postoji odstupanje od toga, a to dobivamo kroz ekstremnu savjest. Tako da, kaže, ekstremna savjest znatno poboljšava zadovoljstvo životom. I to je u biti na tragu onom, to je u harmoniji s onim kada se veli mir, sreća, zadovoljstvo, sve je u nama. Sve dok mi tražimo ove stvari izvan nas, mi ne možemo doživjeti ni puninu, ni sreću, ni zadovoljstvo. Zato što sve dok ove osjećaje tražimo izvan nas, onog trenutka kada oni izvana prestanu, mi zapravo bivamo bez njih. Kada to nađemo unutar sebe samih, ne postoji nikakva sila izvana koja to može uzeti. Razumijete? I onda kaže, ovim ću završiti. Ovo mi je zapravo možda najljepše, kaže, na velike i male načine istinska savjest mijenja svijet. Ukorijenjena u emocionalnoj povezanosti, uči miru i protivi se mržnji i spašava djecu. Čuva brak i čisti rijeke i hrani pse i daje blage odgovore. Čini pojedinačne živote boljima i podiže sveukupno ljudsko dostojanstvo. Stvarna je i uvjerljiva i natjerala bi nas da iskočimo iz vlastite kože kad bismo shrvali svoju susjedu. Tako da, u biti, ono što sam i govorila, znači savjest je taj regulatorni mehanizam koji nas na neki način kontrolira, zapravo kontrolira naše dostojanstvo, čuva naše dostojanstvo, što za posljedicu znači izaziva postupanja
koja čine ovaj svijet boljim mjestom. Tako da, ako bih mogla dati možda jedno mišljenje, jedan savjet sada i na ovom mjestu, nakon ovih predivnih riječi, to bi možda bilo: šta god činili, samo se zapitajte na koji način je ovime moj život i na koji način je ovim svijet postao bolje mjesto. I ako nađete taman samo jedan, već je to fantastično. Živite tako. Živite tako, jer na taj način se mijenja svijet i na taj način pokazujemo da su naši jači. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što ste tu, hvala vam na svim komentarima, da pače iskomentirajte. Ako želite raditi sa mnom, prijavite se na webinar, prijavite se na edukacijske programe, pročitajte u opisu videa, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!